Razvoj situacije iz Vašingtona prati naš Ivica Puljić. Koji su, Ivice, novi obavještajni podaci Pentagona o stanju u Ukrajini? Pentagon nam daje dio po dio tih obavještajnih podataka. Evo, posljednje, Rusija namjerava, tako je rečeno, odrubiti glavu ukrajinskoj vladi, odnosno ruska invazija ima za cilj obezglaviti vladu Ukrajine i postaviti ljude koji su proruski orijentirani, koji će biti povezani s Moskvom, rečeno je danas u Ministarstvu obrane. Isto tako znamo od prije sat vremena da su Rusi odbili pregovarati o prekidu vatre na prijedlog Ukrajinaca, što govori da Rusija još uvijek nije postigla svoj cilj, da je cilj mnogo veći i širi nego što se mislilo na početku. Američke obavještajne službe kažu da Ukrajinci u pojedinim dijelovima zemlje pružaju žestok otpor, osobito oko Harkova, gdje su uključeni i ruski tenkovi, i gdje je situacija vrlo napeta i teška, i kažu da je stanovništvo pobjeglo u podzemne hodnike, u metro i sakrilo se od ovih borbi. Treba kazati isto tako da se postavlja pitanje kod Amerikanaca i njihovih analitičara hoće li Putin ići do rijeke Dnjepar i uzeti jugoistok i sjever, odnosno jugoistok, sjever i sjeveroistok, ili će spojiti Donbas sa Krimom, ili će ići skroz do Kijeva. To su sada pitanja, ili možda cijelu Ukrajinu. Dakle, ima nekoliko teorija, ali treba sačekati i vidjeti koja je od njih prava. Postavlja se pitanje što je s Moldavijom, koja također ima jednu problematičnu pokrajinu. Ona se zove Transistrija, vrlo proruske orijentacije na samoj granici s Ukrajinom. Hoće li Rusi tu pokušati malo uznemiriti duhove? Amerikanci u međuvremenu najavljuju slanje novih vojnika u istočnu Europu odavde i premještanje postojećih, dakle, vojnih postrojbi u Europi, samo sa zapada bi se premjestili na istok i poslaće se i novi borbeni zrakoplovi F-35. Još dvije rečenice. Predsjednik Biden je okončao svoj razgovor s čelnicima zemalja iz skupine G7 i on će nam za nekih, tako je bar najavljeno, 10-15 minuta reći što su bile teme, o čemu su razgovarali, koji su zaključci, i vjerojatno će najaviti i objaviti nove teške sankcije po Rusiju i vjerojatno i samog predsjednika Putina, što bi bila treća etapa američkih sankcija za Rusiju. Na Wall Streetu dionice padaju, vrijednosti dionica su u padu zbog cijele ove situacije. Vidjet ćemo kako će dan završiti. Za sada ne izgleda dobro i treba još kazati da svi strahuju ovdje od povećanja cijene goriva i hrane zbog ove situacije s Ukrajinom i Rusijom. Pratit ćemo naravno i to novo obraćanje američkog predsjednika Joea Bidena. Hvala vam, Ivice, za sada. Bio je to naš Ivica Puljić iz Vašingtona.